i dan danas ima sramotne izjave. Tko je krvnik Solčare Veselin Šljivančanin? Nisam dovršio posao u Vukovaru, žao mi je. Pronašli smo samo četvoricu teško ranjenih, koji su danas invalidi. Vidio sam čak neke spaljene, pa smo skupljali pepeo kako bismo ga poslali obitelji da pokopaju svoje sinove, izjavio je svojodobno Šljivančanin. I danas mi je jedino žao što nisam dobro izvršio zadatak u Vukovaru, razoružao paravojne formacije i nisam pod svaku cijenu pronašao svoje zarobljene starješine i vojnike, rekao je ratni zločinac Veselin Šljivančanin srpskim medijima prije nekoliko godina. Krvnik koji je organizirao mučenje i odvođenje 400 ranjenika iz Vukovarske bolnice, ubijanje 264 ljudi na Ovčari te sprečavanje evakuacije 4000 civila, nakon pada Vukovara izdvajao ih je iz kolone. Pronašli smo samo četvorcu teško ranjenih, koji su danas invalidi. Vidio sam ih sve kada sam došao iz zatvora, a ostale sve mrtve, čak neke spaljene, pa smo skupljali pepeo kako bismo ga poslali obiteljima da pokopaju svoje sinove, rekao je Šljivančanin 2013. godine. Sud u Hagu najprije ga je osudio na 5 godina zatvora, nakon žalbe tužateljstvo na 17. Nakon revizije osuđen je na 10 godina, pa je u srpnju 2011. godine pušten. U zatvoru je proveo samo 2450 dana. Pripadnik zloglasne Vukovarske trojke ustvrdio je da je njegov jedini cilj 1991. u Vukovaru i 1992. godine u Sarajevu bio zaštititi narod i postrojbe Jugoslavenske armije. Nakon što je Šljivančanin odslužio svoju kaznu, sve češće se pojavljiva i po srpskim medijima, ali i na tribinama u organizaciji Srpske narodne stranke Aleksandra Vučića. Tako je danas srpska Happy TV ugostila Veselina Šljivančanina kao stručnog komentatora za rat u Ukrajini. U TV emisiji uživo zajedno s dva bivša oficira, čovjek na čijim rukama je krv nevinih vukovarskih žrtava, bez ikakvih zadrški iznosi svoje sramotne stavove o domovinskom ratu i ratu u Ukrajini. Nisam vjerovao nekad, mislio sam da smo mi pravi ljudi i da volimo svoju državu. Sve dok nisu došle 90. Ja sam svjedok da mnogi vojnici ubijeni, a ništa nisu krivi. Ti nacisti su jako opasni, nacizma ima. Što će hrvatski vojnik u Ukrajini? Žao mi je što se bore dva slavenska naroda i što se ubijaju. I sve je to zapad nahuškao. Prisvojili su sve zemlje u NATO-u i samo je Ukrajina ostala. Rusiji je ovo bio zadnji trenutak da spriječe jer im kucaju na vrata. Cilj im je da spriječe invaziju na Krim. Nacizam je zavladao na svim poljima. Isti rat se vodi sada kao i Jugoslaviji. Sjetite se ljudi koji su zaista voljeli Jugoslaviju i vjerovali su u nju. Mi smo strašne muke i tragedije doživljali na ovim prostorima. Mučki su nas bombardirali. Dio je nebuloze koji je krvnik Solčare iznio na Happy TV-u. Uz američki blagoslov, hrvatske časnike, Priština je ozbiljno pristupila formiranju vojske, iako time krši sve prethodne dogovore, rezoluciju UN-a, kao i vlastiti ustav. Tom rečenicom počinje tekst u srpskom tabloidu Alo, objavljen prije nekoliko godina, gdje su prostor za komentar dali i osuđenom ratnom zločincu Šljivančaninu. Odavno je svima poznato koliko je albansko i hrvatsko prijateljstvo i od kada datira. Kosovski Albanci su još 80. godina prošlog stoljeća obučavali se u Hrvatskoj, a to se pojačalo ratom u bivšoj Jugoslaviji. Oni tijesno sarađuju još od vremena Adema Jašarija i njegove grupe i sve to rade kako bi Srbi nanijeli što veće zlo. Sad, koliko će ih dobro obučiti ti hrvatski časnici, iskreno ne znam, ovisi od kadra. Ali Hrvati imaju ljude fizičke spremne i sposobne, koji su obuku prošli još u JNA. Mada neće ta takozvana kosovska vojska ovisiti samo od obuke i tehnike, već i od njihove hrabrosti, rekao je tada Šljivančanin. Zločinac osuđen na 10 godina zatvora zbog pokolja u Vukovaru dodao je: "Mi ne smijemo sve to mirno promatrati i zavaravati se da je to ništa, jer očito da su oni ozbiljni u onome što rade i da se spremaju nanijeti zlo srpskom narodu na Kosovu i Metohiji", rekao je Šljivančanin za Alo.
Godine 1918. prekršajni sud u vojvođanskom mjestu Ruma dosudio je novčanu kaznu aktivistima za ljudska prava jer su na tribini na kojoj je govorio osuđeni ratni zločin Veselin Šljivančanin razvukli transparent. Ratni zločinci trebaju zašutjeti da bi se progovorilo žrtvama, prenijela je HINA pisanje srpskih medija. Zbog kršenja zakona o javnom redu i miru, sud je za 8 aktivista inicijative Mladih za ljudska prava dosudilo novčane kazne od po 50.000 dinara, oko 450 eura, jer su prosvjedovali transparentom na tribine Srpske naredne stranke SNS u Beški, priopćili su iz inicijative. Ovakva presuda otvara pitanje sustava vrijednosti za koje se zalaže država. Dok ratni zločinci govore na tribinama vladajuće stranke i drže predavanja u Vojnoj akademiji, oni koji podsjećaju na žrtve bivaju osuđeni, dodaje se u njihovom priopćenju. Veselin Šljivančanin sudjelovao je u napadima na Vukovar u funkciji majora JNA. Nakon razaranja grada, unapređen je u zapovjednika brigada JNA u Podgorici 1996. godine. Postao je pukovnik u novoj vojsci Jugoslavije. Nakon rasformiranja JNA te je prebačen u Vojnu akademiju u Beograd, gdje je predavao vojne taktike. Umirovljen je u listopadu 2001. Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije podigao je 1995. godine optužnicu protiv njega zbog ratnih zločina u Vukovaru, pogotovo u Ovčari. U to vrijeme Srbija na čelu sa Slobodanom Miloševićem ga je zaštitila i odbijala predati ga Hagu. No nakon demokratskih promjena 2000-ih srbijanske vlasti su ga dale uhititi na njegov 50. rođendan 2003. godine, te su ga prebacili u Hag. U optužnici se navodilo da se stotine ljudi skrivalo u Vukovarskoj bolnici, vjerujući da će ona biti evakuirana u prisustvu međunarodnih posmatrača. Navodi se da je evakuacija tih ljudi dogovorena 18. studenog 1991. u Zagrebu na pregovorima između Jugoslavenske narodne armije i hrvatske vlade. Na osnovu toga sporazuma JNA je bila odgovorna za evakuaciju Vukovarske bolnice i nju su trebale nadzirati razne međunarodne organizacije. U optužnici se navodi da su 19. studenog 1991. godine u poslijepodnevnim satima jedinice JNA u okviru priprema za evakuaciju uzele kontrolu nad bolnicom i da su u jutarnjim satima 20. studenog 1991. pripadnici JNA izveli oko 400 ljudi, od kojih su otprilike 300 ukrcali u autobuse i prevezli ih u vojarnu JNA u Vukovaru, gdje su otprilike 2 sata bili izloženi prijetnjama i psihičkom i provokacijskim, a neki su bili i pretučeni. Navodi se da su zarobljenici koji su odvedeni iz Vukovarske bolnice u vojarnu JNA zatim prebačeni na poljoprivredno dobro Ovčara. Poslije tog početnog premlaćivanja napadi su nastavljeni satima i to tako žestoko da su najmanje 2 čovjeka podlegla tim batinama, a najmanje 1 zatočenica je seksualno zlostavljena. Nadalje se navodi da su najmanje 264 zatočenika, čija imena nisu spomenuta, odvedena na 1 obližnju lokaciju jugoistočno od poljoprivrednog dobra Ovčara, gdje su streljani. Šljivančanin je, kako smo naveli, prvo osuđen na 5 godina zatvora, te 2007. godine privremeno pušten na slobodu, ali žalbeno vijeće mu je 2009. godine utrostručilo kaznu na 17 godina, jer nije adekvatno održavana težina zločina, te mu prepisala i krivnju za pomaganje i podržavanje ubojstva 194 ljudi. Završnom pravomoćnom presudom 2010. godine osuđen je 10 godina zatvora, jer sudstvo zaključuje da nije znao da će zatvorenici biti predani srpskoj paravojsci koja je imala namjeru likvidirati ih.